Na inicijativu Zajednice športskih ribolovnih društava Osijek, Županija Osječko-baranjska postala je službeno prva u Hrvatskoj, na čijem su se području suglasili predstavnici svih gradskih sportskih društava i udruga oko jedinstvene ribolovne dozvole. Jedinstvena dozvola, to je pitanje, znači da na nivou Osječko-baranjske županije je potpisalo 6 ovlaštenika koji su predstavnici Osječko-baranjske županije pod pokroviteljstvom Hrvatskog ribolovnog športskog saveza i sada imamo prvi puta jedinstvenu dozvolu na nivou cijele županije na svim tekućim vodama, to jest na otvorenim vodama. I s tim smo onda, to je više gospodarska djelatnost, ali koja će pomoći sigurno u sportskom dijelu i smislu natjecanja, jel, vezano za regiju sporta. Ugovor o recipročnom pravu sportskog ribolova potpisalo je svih 6 ovlaštenika ribolovnog prava s područja i pod okriljem Športskog ribolovnog saveza Osječko-baranjske županije. Što se tiče dozvole, normalno svako vadi svoje, kod svog ovlaštenika u zajednici Đakovo, Valpovo, Baranja, Osijek. Znači kao i dosta što je bilo i Đakovo i Našice, samo što sada na svim otvorenim vodama vrijedi ta dozvola. Za zatvorene vode je malo problem jer je to specifično radi poribljavanja i radi sistema u lovi i pusti, ali na svim otvorenim vodama sada je jedinstvena dozvola na nivou cijele županije. Ovaj ribolovni dogovor zasigurno će unaprijediti sve ostale aktivnosti u sportskom ribolovu na ovom području. Kada sam rekao da ne pravimo razliku između atraktivnih ili možda manje atraktivnih sportova, uključujemo sve one i mlade i rekreativce i profesionalce. Evo, jedan od primjera je svakako i ribolovno društvo Osječko-baranjske županije koje je od ove godine u dogovoru sa 6 ribolovnih društava dogovorilo jedinstvene dozvole za otvorene vode, dakle za tekuće vode, što do sada na području naše županije nije bio slučaj. I evo, u onoj povratnoj informaciji, to je da kako njihova inicijativa, da su ljudi koji se bave time jako zadovoljni i da će ovo uvelike unaprijediti njihove aktivnosti. Tijekom 2024. godine u Osječko-baranjskoj županiji biti će između ostalog održano svjetsko prvenstvo u sportskom ribolovu i to na Našičkom Lapovcu, a 2025. godine će na jezeru Jošava kod Đakova biti održano jedno natjecanje iz serije svjetskih kupova.